Pozdrav, dragi ljudi! Ja sam Maja, jedna polovica dinamičnog duo. A Petra nam se nije mogla sada pridružiti jer radi na nečemu posebnom za ovaj mjesec. Kao što smo najavile na kraju ljeta, listopad je vrijeme da malo unesemo dinamiku u naš uobičajeni raspored. S obzirom da je 31.10. noć vještica. Savršeno vrijeme za strah i užas. No jedan dan, odnosno jedna noć, nama nije dovoljna. Te smo stoga odlučile ovaj cijeli mjesec posvetiti horor žanru. Iz tog istog razloga nećemo se držati uobičajenog rasporeda. Očekujte strahote, stravičnu atmosferu, tamne sjene. Čekaj, to nema smisla. Mrak i utvare koje se u njemu nalaze. I definitivno, dobru zabavu, jer stvari koje planiramo u ovih nekoliko tjedana su vrlo zanimljive. Ako ćete biti dovoljno hrabri ih pogledati... Bog do sljedećeg puta!